Najradosniji katolički blagdan dočekan je i u pet zeničkih župa. Posebno je svečano bilo u crkvi Svetog Ilije Proroka, gdje je upriličen i specijalni vjersko-muzički program u povodu 30 godina postojanja i rada duhovnog sastava Novo Nebo. Slavimo Božji san. Slavimo san koji je postao vidljiv u Isusu Kristu. Ali na Božić mi slavimo i čovjeka. Čovjeka kakav bi on trebao biti kad je u zajedništvu s Bogom. Pred kraj javljanja vraćamo se najradosnijem kršćanskom prazniku, Božiću, koji u Zenici obilježavaju vjernici katolici. U susret Božiću u crkvi Svetog Ilije Proroka na Badnje veče održan je specijalni vjersko-muzički program. Bio je to svojevrsni božićni poklon koji je vjernicima pripremio duhovni sastav Novo Nebo. Uz Badnje veče povod ovom programu je i obilježavanje 30 godina djelovanja sastava koji je okupljao generacije posvećene duhovnoj muzici.